Ovo je tvoje, naše. Ovo je zemlja predivne prirode. Naša jezera, naše šume i svijet u njima, naša predivna priroda. Danas je ugrožena. Danas, što vidimo, možda više nikad neće biti isto. Otac, sin i velika avantura. A pogledaj gore snijeg. Vidi. Eno ga. Izgleda da je ovo stanište i sova. Šta će Čuko na slici? To je vuk. Malo se zbog vesel. Oni putuju da naprave 10 fotografija. 10 dokaza onog što imamo. Visoravan Prijevor. Zaštitnički okružena najvišim vrhovima naše zemlje. Ovi vrhovi kao da čuvaju ovu prirodu. Ajde, lice, obraze malo, ajde. Prva fotografija je i prvi veliki izazov. Pronaći ugroženu biljku koja raste na vrlo nepristupačnim planinskim obroncima i liticama. Toliko je cijenjena da se nalazi na Evropskom centru. Planinari i gorske službe spasavanja je koriste kao svoj simbol. Rendžeri koji borave kažu da je gotovo nemoguće da je pronađemo. Evo ga, runolist, dođi. Runolist? Evo ga. Evo da ga slikamo. Prvi cilj ostvaren, a sada je vrijeme za nešto posebno. Perućica. Najpoznatija evropska prašuma. Toliko sačuvana da postoje mjesta gdje čovjek nikad nije kročio. Ovdje u dubokoj šumi se vidi kako bi svijet izgledao bez ljudskog dodira. Prašuma krije i čuva ono što je širom kontinenta već istrebljeno. Ja sam imao priliku da vidim na Zelengori sa svojim kolegom. Imao sam susret blizak sa Mrkim medvjedom. Išli smo tako na obilazak terena. Stazom smo išli i preko tog nekog potoka prelazio i trebao da izađem iz tog potoka. Medvjed je pravo izdigao se na mene. A na koliko je bio, koja je udaljenost? Znači, meni je bukvalno bio na metar. Krenuo je kolega prema meni, ja sam polako se ovako pridizao, medvjed se okrenuo i nastavio odakle je došao. Druga fotografija, divlja zvijer. Mrki medvjed. U ovom raju nekada se borilo da pakao prestane. Tjentište, dolina heroja. Široko raširena kamena krila stoje ovdje u srcu prirode, stoje u znak sjećanja na one koji su dali svoje živote za našu slobodu. Sada se isto tako moramo izboriti da očuvamo našu prirodu. Ovaj spomenik, kao i svi drugi spomenici, kod nas su u stvari dio naše istorije i kulture. I isto kao što prirodu čuvamo, moramo čuvati spomenike. I evo sad ćemo napraviti jednu fotku da ga sačuvamo za uvijek. Ajde sad da te jednu slika. Treća fotografija. Lagana za napraviti, teška za zaboraviti. Ali veće i jedan onaj manji, onaj veće i onaj veće, a tvoje je manje. A moj volim Peljevo.
Potraga za 4. fotografijom se nastavlja. Duboko ispod planina. Vjetrenica. Podzemni svijet koji u svojim dubinama krije drugačije blago. Na svijetu ne postoji pećina sa više životinjskih vrsta, ali jedna je posebna. Mi smo ovdje u pećini Vjetrenici i znaš što smo ovdje sve pronašli? Puno životinjica i jedno ćemo da vidimo kasnije. I na primjer cvrćiju ribicu. Tako je, to je jedna mala ribica, 15 do 20 cm i živi u vodi, ali može i da živi na zraku. Ona diše na pluća kao čovjek. A jesi vidio koliko ona ima nogica? Da, 4. 4, bravo. I mi ovdje čuvamo čovječje ribice, pa ćemo onda nekoj drugoj dječici da pričamo da opet ovdje žive. Ova pećina je i simbol borbe. Nekad su se u njoj krili hajduci, a danas je ona primjer kako lokalno stanovništvo može da zaštiti prirodu. Period između svih ovih godina vlasti su imali u planu da ovdje u blizini stvore deponiju. I tim bi mi narušili samo i Vjetrenicu, cijelo ovo područje koje je sada konačno pod zaštitom. I time su se najviše protivili lokalno stanovništvo, zaustavili su planove vlasti da naprave ovdje u blizini deponiju i time sačuvali Vjetrenicu i sve ovo područje za buduće generacije i nadam se da će nastaviti tako u tom duhu da rade i dalje i nove generacije. Boračko jezero. Mjesto gdje se ogleda planina. Mjesto gdje se čuva voda sa ledenih vrhova, sa mnoštva izvora i čistih planinskih potoka. Mjesto gdje zvuk ptica svakodnevno prekida buka bagera, mješalica i radnika. Izgradnja na njegovoj obali pretvorila ga je iz prirodnog dragulja u urbanistički kraj, rezervisan za pojedince koji očuvanu prirodu posmatraju kao građevinsko zemljište, oduzimajući stanište divljim vrstama i priliku ostalim posjetiocima da u njemu uživaju. A znaš zašto smo mi sad ovdje? Zato što ja želim da mi napravimo sad fotografiju ovog jezera dok još nisu se izgradile kuće i zgrade, dok je još uvijek priroda. I kad ti budeš veliki, onda ćeš ti vidjeti kako je jezero bilo nekad prije lijepo. Paži, evo ćemo sad zajedno da napravimo jednu sliku. Da, ja ću. Čekaj, prvo ja. Onda ću. Ajde sad ti uslika. Ajde, ja ću držati. Bravo. Dobro ću ja. Eto ga. I još jednu. I sad ćemo imati, sad vidiš kako je ovdje lijepo. I sad imamo 4. Sad imamo 5 slika. Jel vruće? Daj mi ruku da izađem ja. Evo ti noga. Nemoj mi sad zezat, pomozi mi, ja sam te pomogao. Vodopad Skakavac. Tu gdje je lako shvatiti zašto čuvamo prirodu. Tu gdje je priroda i domaćin i učitelj. Zaštićena prirodna područja čuvaju dom ne samo za biljke i životinje, već i za čovjeka i njegovu djecu. Marka. Šta to znači? Da smo na pravom putu. Ako ima 3 marke, to znači da smo blizu. Vodopad se zove Vodopad Skakavac i došli smo jer smo pratili planinarske marke. Veliki od tamo je. Te se skroz do vamo imaju 2 dela. Fotografija koja se neće puno promijeniti.
Ovdje u Parku prirode Blidinje čovjek je prepoznao važnost čuvanja. Ovdje se danas baštini čuvanje ne samo prirode, već i spomenika i kulture. Neke od istorijskih lekcija možemo i okusiti. Fotografija vrijedna pamćenja. Našeg imanja znači sve potiče, od mrkve, šipak jedino evo u prirodi, znači tu je okolica, jaja su iz našeg isto uzgoja, sir je naš proizvod iz štale recimo i to su ljudi radili nazad 50, 60, 70 godina, samo možda ne u ovolikim količinama ko mi danas. Biće teško ako ne bude domaćeg proizvoda. Nedaleko od farme nalazi se mjesto gdje na neobičan način možemo vidjeti kako su naši preci živjeli. Njihova groblja krase nadgrobni spomenici, stećci, a same stećke krase slike iz njihovih života. A lovac šta je? On je isto muškarac. Žene ne vole da love. A ne voli žene da love, aha? Da. One su dobre. Evo ga. Ovo je muško. Muško. Žensko. I žensko. I muško. I muško. I još. I lovac. Sad, da vidim nešto. Hoće da ti ustikaš? Da. Ajde ustikaj ti isto ovaj spomenik. Za kraj i posljednju fotografiju ove avanture, mali trik, izazov. U jednoj fotografiji pokazati našu klimu, pokazati da smo u isto vrijeme imali i ljeto i zimu. Na sreću, planina čvrsnica taj zadatak čini jednostavnim i njeno podnožje savršeno je za kraj jedne avanture. Čuvajmo prirodu.